رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovani gledaoci, u prvom dijelu ovog predavanja govorili smo na temu dženneta, o dunjaluku, o njegovim omeđenostima, te odškrinuli na izvjestan način vrata dženneta i zavirili u neke njegove ljepote. U ovom predavanju govor o tome ćemo nastaviti. Zaboravit će džennetlije na rad i zarađivanje kako bi ugodno živjeli, jer sama činjenica da su džennet zaradili dovoljna je. Zaboravit će na krize i ratove. Biće spašeni beskorisna govora. Njihov govor bit će selam, odnosno mir. A tim govorom pozdravljat će ih meleki u svakom džennetskom buđaku pred svakim džennetskim dvorcem koji im je namijenjen za stanovanje. Na svakoj džennetskoj obali rijeka od meda i mlijeka, kraj svakog džennetskog izvora, u svakom društvu kojeg čine poslanici, šehidi i dobri ljudi. Obučeni u svilu i kadifu, zlatom okićeni, a tragovi sretna života sa njihovih lica neće silaziti. Sa džennetskih trgova, okupljališta, oni će se nasmijani, uvijek nasmijani, vraćati svojim porodicama kako bi u edenskim vrtovima sjedili na divanima, jedni u druge gledajući, usluživani od strane vječno mlade posluge. Ništa im neće faliti, niti će ičeg šta zažele uskraćeni ostati. Svaki džennetlija će imati samo svoj džennetski dio, neko manji, neko veći. A znaš li koji je najmanji džennetski dio? To je onoliko dženneta koliko je čovjek na dunjaluku pogledom svojim mogao obuhvatiti ili čak 10 puta toliko. Pa nije li to dovoljno za čovjeka koji je čitav dunjalučki život ulagao trud, brigu, strah za samo jedan komad zemlje dunjalučke? A ako je ovoliki najmanji džennetski dio, tek onda ni naslutiti ne možemo koliki je najveći. A ti, kada Allaha za džennet moliš, ne traži da te makar za njegova vrata smjesti, nego traži, kako te je poslanik alejhi selam podučio, najbolji džennetski dio, a on je Firdevs. Ako ne znamo kakav je džennetski dio najveći, onda znamo koje su njegove dvije nagrade najveće. Jedna je ta da će džennetlije u njemu, pored nabrojanog, imati ono što ljudsko oko nije vidjelo niti uho čulo, a druga će im biti omogućeno da gledaju lice gospodara svoga, koji im je sve to pripremio. I zato svako ko je ikada slušao o džennetu i ko u njegovo postojanje vjeruje, zamišljat će ga na svoj način. Pustinjak će ga zamišljati kao vječnu hladovinu sa nepresušnim rijekama i izvorima. Zapadnjak kao život bez brige i straha. Oni ljudi koji žive na predjelima gdje su uskraćeni hranom ili vodom, zamišljat će ga kao mjestom raznovrsne hrane i pića. Bolesnik kao život vječnog zdravlja, ožalošćeni kao život vječne sreće. I svi oni su u pravu jer je džennet zbilja sve to pa i više od toga. I niko ne zna kakve ih kao nagrada za ono što su činili skrivene radosti čekaju. Welcome Ramadan.